Assalamu alaikum, dragi petaši, dobrodošli na još jedan sat islamskog vjeronauka. Ja sam Halid Dolić, vaš vjeroučitelj. Ako se dobro sjećate, do sada smo obradili islamske šarte i rekli smo da ih ima pet. Prvi islamski šart je svjedočiti svoje vjerovanje riječima Ešhedu en la ilaha illa Allah wa ešhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Drugi islamski šart je obavljati pet dnevnih namaza. Treći je postiti mjesec Ramazan. Četvrti islamski šart je davati zekijat. I peti hadž obaviti. Ovom prilikom ćemo preći na imanske šarte i obradit ćemo prvi imanski šart amentu billahi, što znači vjerovati u Allaha dželešanuhu. Kako bi nesmetano mogli pratiti ovu video lekciju, potrebna su vam sljedeća pomagala. Udžbenik iz islamskog vjeronauka, bilježnica, olovka i bojice, mobitel ili tablet i škare. Podsjećam vas, djeco, da u svakom trenutku možete zaustaviti ovu video lekciju kako bi odradili neki zadatak koji se traži od vas. Nakon ove lekcije moći ćete definirati imanske šarte i opisati prvi imanski šart. Prije nego što krenemo s novom lekcijom, prisjetimo se prethodne lekcije. Prošli put smo, djeco, radili obaviti hadž i rekli smo koji su to farzovi hadža i napravili maketu Kabe. Imanski šarti su šest uvjeta vjerovanja, odnosno pripadnosti islamu. Osoba koja srcem prihvaća, odnosno vjeruje u tih šest stvari je musliman. Tih šest stubova glase: Amentu billahi, vjerujem u Allaha dželešanuhu. Wa malaiketihi, vjerujem u Božije meleke. Ve kutubihi, vjerujem u Božije objave. Ve rusulihi, vjerujem u Božije poslanike. Wal jeumil ahiri, vjerujem u sudnji dan. Wabil kaderi hajrihi wa šerrihi min Allahi ta'ala. Vjerujem da sve što se događa biva s Božjom voljom i Božjim određenjem. Prvi imanski šart jest vjera u Allaha dželešanuhu kako je opisan u Kur'anu i hadisima Muhammeda alejhi selam. To uključuje brojna svojstva koja ga krase i svih 99 lijepih imena koja Allaha opisuju. Allah dželešanuhu milostiv je i plemenit. On sve čuje, sve vidi i sve zna. Vidi gdje se nalazimo, zna kada smo dobri i poslušni, a kada to nismo. Njemu dugujemo zahvalnost za život, zdravlje, obitelj, imetak i sve što imamo. Dakle, prvi imanski šart glasi Amentu billahi, vjerovanje u Allaha dželešanuhu. Allah dželešanuhu, draga djeco, svakom djetetu pri rođenju daruje poseban dar koji se zove fitra, to jest urođena sklonost spoznaje i vjerovanja u njega uzvišenog.
Upravo u fitri, toj prirodnoj i urođenoj vjeri, krije se odgovor na pitanje zašto djeca nemaju poteškoće s vjerom u Allaha Dželešanuhu, iako ga ne vide. Pored prirode, objave i razuma, ovo je još jedan od načina razumijevanja postojanja Allaha Dželešanuhu i svrhe našeg stvaranja i postojanja. Allahova Dželešanuhu lijepa imena. Allah Dželešanuhu ima 99 lijepih imena, a neka od tih imena su Allah, jedan jedini Bog, koji je dostojan da bude obožavan. Er-Rahman, milostivi, Er-Rahim, samilosni, El-Melik, vladar, El-Kuddus, sveti, Es-Selam, onaj koji daje mir. Esma'ul Husna su Allahova lijepa imena i ona su u Kur'anu spomenuta. Vi ćete, djeco, sada zaustaviti ovu video lekciju i uz pomoć odraslih ili svojih prijatelja pronaći Allahova lijepa imena u Kur'anu. No, prije toga naučimo riječi kojima se štitimo od siromaštva, a te riječi glase La ilaha illallahul melikul haqqul mubin. Pronađi značenje lijepih Allahovih imena spomenutih u ovoj vrijednoj rečenici. Draga djeco, analizirajte tekst navedene ilahije koja se zove Putnik sebi konak traži. Izdvojite nepoznate riječi i potražite njihovo značenje. Kako ilahija zvuči, možete poslušati skenirajući QR kod ili da u svoju tražilicu upišete navedenu internet adresu. Naučili smo pojmove. Fitra, urođena sklonost spoznaje Allaha Dželešanuhu i vjere u njega. Tevhid, monoteizam, vjera da je Bog jedan. Dželešanuhu, neka je slavno njegovo uzvišeno biće. Esma'ul Husna, Allahova Dželešanuhu lijepa imena. Zanimljivosti. Kur'an spominje Allaha Dželešanuhu, njegova imena i atribute približno 10.062 puta. Na svakoj stranici Kur'ana spominje se otprilike 20 puta. Riječ Allah u Kur'anu se spominje 2.698 puta. Znate li, djeco, pročitati ova Allahova Dželešanuhu imena? Znate li koja su njihova značenja? Lijeva slika prikazuje Allahovo Dželešanuhu ime El-Kadir, što znači svemoćni. A desna slika prikazuje Allahovo Dželešanuhu ime Es-Selam, što znači onaj koji daje mir. Vi ćete, djeco, zaustaviti ovu video lekciju kako bi uradili sliku s jednim od Allahovih lijepih imena. Ovdje je prikazano ime Allah, koje također možete naslikati i staviti na jedno lijepo mjesto u vašoj sobi.
Zaključak. Imanski šarti su uvjeti vjerovanja. Prvi imanski šart je vjerovati da je Bog samo jedan. Uzvišeni Bog ima svoja lijepa imena kojima sebe naziva i kojima se opisao u Kur'anu. Pitanja. Nabroj imanske šarte. Što je to fitra? Koliko Allah dželešanuhu ima lijepih imena, nabroji koja od njih znaš. Što znači Esma'ul Husna i što je to Tevhid? I na kraju, nacrtajte u svoju bilježnicu tri velika srca ukoliko ste sve razumjeli ono o čemu smo radili u ovoj video lekciji i ukoliko ste sve aktivnosti uspješno izvodili. Nacrtajte u svoju bilježnicu dva srca ukoliko ste većinu razumjeli, ali ne sve što smo radili i ukoliko niste sigurni u izvođenju aktivnosti koje smo ovdje izvodili. Nacrtajte jedno srce ako većinu sadržaja koje smo učili ne razumijete i ne možete ponoviti, te u aktivnostima ste trebali pomoć drugog, ponovo pogledajte lekciju iz početka. Draga djeco, hvala vam na vašoj pozornosti. Do sljedećeg susreta. Assalamu alaikum.